Snimak svjedoči o tome kako su dojučerašnji susjedi, žitelji Hrvatske Kostajnice, srpske nacionalnosti, na svom terenu sproveli beogradsku poruku svi Srbi u jednoj državi. Do danas, samo na užem području grada, na 60 lokacija, pronađene su tijela 150 ubijenih osoba. Traga se za još 77 nestalih osoba. Nešto ovdje najokorilih ustaška kuća koji je predvodio ustašku bandu. Posle su naše snage pritekle i riješili su života i strpali su ih tu da izgore skupa. Ko su ovo trojice? Ustaši zarobljeni, da? Ko je ovo kurili? Pred vama su hrvatski branitelji Tomislav Jergović, Željko Vujanić i Dražen Kostrić. Ovaj snimak zabilježio je posljednje trenutke njihovih života. Tijela prve dvojice nađena su u masovnoj grobnici u šumi Plavičevac, a Dražen Kostrić nalazi se na popisu nestalih osoba. Toga dana srpski osvajači na smrt su mučili i ubili 40 zarobljenih hrvatskih branitelja. I komandira da pitamo, kamo dalje sa Hermanima? Protiv čitavog svijeta, sve svjetske sile ne mogu nas poraziti. Evo, poštovani slušalci, čuli ste koliko puno optimizma ima ova jedinica. Imate li možda još nekoga momci za pozdraviti? Možda smo nekoga zaboravili u ovom programu. Vidite, ja sam kao takozvani Milorad Pupovac došao, kao što vi kažete, iz takozvane Hrvatske, ovdje u takozvanu krajinu, kao što kažu tamo gdje sam ja. I došao sam ne zbog toga da vam kažem kako je sve oko nas na različite načine takozvano, jer je vrag odnio šalu davno. Ovu poruku zdravog razuma okupljeni žitelji Knina srpske nacionalnosti jednostavno su ismijali. Milan Babić, praćen kninskom političkom elitom, drsko napušta dvoranu. Nitko od vas, uvjeren sam, neće reći da je protiv mira i nitko od vas, uvjeren sam, neće reći da je protiv narodnog sporazuma. Jer kad bi to radio, onda bi se osudio na nešto što svakako nije u interesu ni pojedinca, ni srpskog naroda u cjelini, ni srpskog naroda u Hrvatskoj, a ni onih s kojima se ovdje živi kao većina, to su Hrvati. Vi ste u velikom broju, u velikoj dvorani, gdje sam ja došao i moji kolege i moji prijatelji, svima zbog toga da razgovaramo s vama.
Boje Hrvatske i grada Zagreba na toj mirovnoj tribini u Kninu branili su i gospoda Palašek, Visković i Pusić. Za sve okupljene oni su bili samo ustaše i izdajnici. Srbi iz Knina odavno su se odlučili. Njih nije interesirala ni demokracija, pa ni ljudska ili manjinska prava, ni bilo koja druga prava, pa čak ni kulturna autonomija. Njihov cilj izrečen je u Beogradu. Svi Srbi u jednoj državi. Ovdje živi srpski narod, ova je zemlja srpska i zauvek će ostati srpska. Ovaj događaj zbio se tjedan dana prije mirovne tribine u Kninu. Miloševićev osobni izaslanik bio je Vojislav Šešelj. Tijekom mjeseca travnja nastupio je na 20-ak skupova od Baranje do Knina. Ovaj snimak potječe iz Žitelovog arhiva. Vi se nalazite u prvim linijama borbe za odbranu srpstva, srpskih državnih granica. Vama je najteže i vi ste ponos celokupnog srpstva. Mogu Hrvati da stvaraju svoju novu državu, ali samo isključivo zapadno od linije Karlobag, Ogulin, Karlovac, Virovitica. Sve što je istočno od te linije, srpsko je. Vi nećete biti predati i izdani. Osvetit ćemo srpsku krv. Vratimo se još jedan tjedan unatrag. Izravno svjedočimo o početku otvorene terorističke aktivnosti koja se zbila u Korenici. Ovaj događaj žitelji Hrvatske poznaju kao krvavi uskrs na Plitvicama. Više od se dogodilo. Ovi su rekli, jer pazi, prvi dan nisu metli zastavu jugoslavijensku broj. Oni su isparali. Metnu, gdje su stavili zastavu? Dolje, na granici na Švedu, kod Ostara. Oni su isparali. Metnu šahovnicu. Nismo isparali šahovnicu. Tu se odmah trebao znati biti spreman i biti angažiran. On to nije stiže. Jutros ljudi dolaze, već imamo gotovu ruku. Ništa. Dobro, je neko bio jutros gdje se pucalo? Pa bilo ima. Možete nam reći, tamo imamo verziju od zapovjednika snaga MUP-a da je napravljena zasjeda i da se pucalo bez upozorenja. Kako je to bilo? Može nam neko izgledati? To je sam nemojte na to naći snika. Oni su nas napali. Oni su napali. Oni su napali po idu na nas. Oni su pucali prvi. Ne, to niko nas nije, niko nije. Mi po specijalcu nas ovi ljudi počeli povlačiti, to je istina prava. Da, ne. I to bijeli je pošten, pa i sve bijelo. To je sigurno. Gdje je bijelo, je vidio. Imamo, ja sam kaj za ovaj ljudi. Neko ko je bio... Znači ja neko. Ajde Bog da bio tamo. Jedan momak nam je rekao da je poginuo. Samo mi recite, kako se dogodilo jutros to, kad su došli blizu hotela Jezero gdje su one prepreke, je li neko bio od vas tamo? Mi smo bili s desne strane gdje onaj most, onaj što ide gore preko. Onda je bilo naredno da se povučemo dolje. Kad smo mi povukli s lijeve strane, onda je počelo pošparanje. A prije toga, prije mosta smo mi naišli na nekoliko automobila koreničke registracije koji su izrašetani i prije toga su balvani bili koji su to prerezani. Nije bilo balvanog smidova. Poslije kad smo uvlačili, kad smo oni povukli, onda to ušli. I onda smo još na lijevu stranu. A kad se pucalo na autobus? Rekao da je jedna trombonska mina unutra koja nije eksplodirala. Oni prije pucali. To su oni podmetili. I onda smo mi otišli na lijevu stranu, kad je počelo pošparanje, uz onu stijenu smo se pripremili da se povuče, da je neko vikao dozdo povlačiti se. Dobro, imate najrazličitije naoružanje, je li to... Nema,